Ukratko ću predstaviti sebe da bi bili upoznati koga pratite na društvenim mrežama i s kim možete imati suradnju. Znači, trenutni posao je, vlasnik sam Bejzi Žimana u Zagrebu, dvorane od 1300 kvadrata, funkcionalne dvorane, koja postoji od 2008. godine. Kondicijski trener sam hrvatske skijaške reprezentacije od 2010. godine. Zatim sam kondicijski trener na teniskim kampovima Hrvatskog teniskog saveza od 2005. godine. Također sam kondicijski trener American Top tima Zagreb bio od 2015. do 2020. Te kondicijski trener sam Hrvatske nogometne reprezentacije U21 od 2023. godine. Autor sam različitih seminara. Znači, tu su seminari bodyweight seminar, kettlebell, weightlifting, neki drugi medicinka, fitball, bugarske vreće, indijske palice, suspenzijski uređaj, Biflex, trening jakosti, stabilnosti trupa, velocity based trening, funkcionalni bodybuilding, online fitness akademija, dijagnostika sportaša i rekreativaca. Zatim neki seminari koji sam napravio u suradnji sa nutricionistima, znači tajne prehrane koju svaki fitness trener treba znati, mentalne vještine koje svaki fitness treba znati zajedno s jednim sportskim psihologom. Više od 1500 ljudi je završilo ove seminare. Također sam autor certifikacije Basic Pro Coach koju je završilo više od 800 trenera. Sponzoriran sam od strane Under Armoura od 2018. godine. Prijašnji poslovi. Znači, bio sam vlasnik teretane Bejzi Žimana u Hrvatskoj nacionalnoj teniskoj akademiji od 2005. do 2012. te smo se prebacili na drugo mjesto. Vanjski suradnik, predavač na Kineziološkom fakultetu u Zagrebu sam bio od 2005. do 2015. Predavač na fitness učilištu u Zagrebu od 2014. do 2016. Urednik rubrike Fitness unutar časopisa Men's Health Hrvatska od 2014. do 2019. Osobni kondicijski trener sam bio za više od 500 sportaša u posljednjih 25 godina iz tenisa, nogometa, rukometa, odbojke, plivanja, borilačkog sporta. Kondicijski trener za više od 10 sportskih klubova u posljednjih 25 godina. Sportski klubovi iz nogometa, američkog nogometa, rukometa, odbojke, futsala, bejzbola i hokeja na ledu. Kondicijski trener sam bio 7 sportaša na zimskim olimpijskim igrama 2018. godine u Pyeongchangu. Osobni i grupni fitness trener preko 500 rekreativaca u zadnjih 25 godina, a nekoliko tisuća ih je prošlo kroz moju dvoranu. Ostali poslovi. Kondicijski trener Hrvatske Davis Cup reprezentacije protiv Srbije u Kraljevu 2015. Kondicijski trener u Yonex teniskom kampu Hrvatska od 2016. do 2020. Autor knjige Do mišića bez utega za Men's Health koja je prodana u 5000 primjeraka. Autor knjige Basic Training for Life koja je također prodana u više od 5000 primjeraka, dostupna na Amazonu, prevedena na engleski i prevedena na makedonski jezik. Autor knjiga e-bookova Do mišića sa kettlebellom, Do mišića sa bugarskom vrećom, Do mišića sa fitballom, trening s medicinkom, trening s vlastitim tijelom. Također sam suautor knjige Top 5 Strength Training Exercises for Rowing Performance sa Joe DeLeom, kolegom iz Amerike. Predavač sam bio na seminarima za Teniski savez Izraela, Teniski savez Slovenije, Teniski savez Hrvatske, Teniski savez Kosova, Teniski savez Republike Srpske, Kineziološki fakultet u Ljubljani, Kineziološki fakultet u Banja Luci, Fakultet sporta u Tuzli, Plivački savez Bosne i Hercegovine. Također na udruzi kondicijskih trenera Hrvatske na njihovim seminarima, na Atletskom savezu Hrvatske također na njihovim seminarima. Također sam autor članaka u časopisima i web stranicama Hrvatski tenis, Knockout International, Sport Plus, Sport News, 24 sata, Men's Health Hrvatska, Moj doktor HR, Fitness.com HR, Tenis HR, Buildingbody.com i u časopisu kondicijski trener. Radio sam kao savjetnik za kondiciju KIU tenisacije u teniskom klubu Zubovo Ufa u Rusiji te Shanhao tenis team u Shenzhenu. Specijalizacije su trening brzine, agilnosti i eksplozivnosti, trening pliometrije, trening izdržljivosti, trening mobilnosti i fleksibilnosti, dizanje utega, znači klasičnim načinom weightlifting, zatim bodybuilding, tehnologija powerlifting, tehnologija indijske palice, bugarske vreće, ostali rekviziti BOSU, TRX, Flovin, penalty box, propriocepcija, prevencija, rehabilitacija, oporavak, nutricionizam, suplementacija, sportska periodizacija, te marketing i menadžment za fitness i vođenje fitness centara. Završio sam velik broj edukacija i certifikacija. Diplomirao sam na Kineziološkom fakultetu sveučilišta u Zagrebu, smjer kondicijska priprema sportaša i još dodatna specijalizacija za nogomet. Doktorant sam na Kineziološkom fakultetu sveučilišta u Zagrebu, završeni su svi ispiti, samo nije napisana doktorska disertacija, ona je u pripremi. Zatim
imam UEFA licencu, znači UEFA sam trener pri Hrvatskom nogometnom savezu i neke druge licence su Alana Pearsona, Speed, Agility and Quickness. Zatim kod Martina Rooneyja Speed Training. Kod Tima Andersona Original Strength Level 1. Bulgarian Back Suples Fit kod Ivana Ivanova. Kettlebell Strong First, znači instruktor Level 1. Zatim Level 1 i Level 2 kod Steva Maxwella za Kettlebell. Kettlebell Strong kod Jeffa Newporta. Također kod Steva Maxwella Bodyweight Training. Zatim Integrated Breathing Seminar. Indian Clubs, znači indijske palice kod Steva Maxwella i također trening s medicinkama kod Steva Maxwella. Još neki seminari, Mobility seminar Steve Maxwell, Shoulder Mobility i Stability seminar kod Erika Krisija. Zatim Mobility seminar kod Kelleya Starretta. Također Training for Warriors Certification Level 1 kod Martina Rooneyja. Art of Coaching seminar kod Martina Rooneyja i Art of Coaching seminar kod Dan Johna. Zatim Feldenkrais seminar kod Saše Krausnera, weightlifting seminar kod Dimitrija Klokova. Također imam završeno za FMS Functional Movement Screening Level 1 koji sam završio kod Petera Lakatuša. CrossFit Level 1 sam završio u CrossFit Nürnbergu u Njemačkoj. Također imam i Power Plate Level 1. Kod Alistara McCoya sam završio Coaching i Leadership Certification i još sam završio online neke seminare poput Penalty Boxa, to sam trener, i kod Exosa Integrating Nutrition. Također kod Exosa Dan Bakerov seminar, njihova licenca za Fitness Specialist Course, Practical Application for Youth Athletes. Kod Exosa također Applied Neuroscience of Peak Performance, Tactical Training System kod Exosa za vojsku, zatim za trening brzine The 9.10 Second Difference, zatim Performance Specialist Course za kondicijskog trenera, također Physical Therapy and Sport Medicine Framework za dio kineziterapije i kod Perform Better Europe završio sam određene seminare kod Tim Weckera koje je usmjereno za calisthenics, zatim neke druge stvari kod Martina Rooneyja Coach to Coach Leadership Lessons. Neki drugi treneri koji su držali su Erik Dagati, Sebastian Dietrich, zatim Patrick McVon za Breathing Patterns seminar i također kod Gray Cooka, znači Changing Movements i korektivne vježbe. Neki drugi su seminari bili kod Patricka Herzoga vezano za stretching, zatim kod Lee Burtona i Gray Cooka optimizacija funkcije zgloba. Također završio Hyperwall Movement Enhancement Course, zatim kod Vero Vegasa sve vezano za TRX, također Blaze Spot Flash Reflex Trainer i određene seminare dodatne za TRX Rip Training Course, Battle Ropes i također Velocity Based Training kod doktora Briana Mena i Gym Aware kod Ivana Lafta. Također sam završio i kod AVB edukacijski trening centar klub za praktično streljaštvo za rukovanje oružjem. Sportaše koje sam trenirao, ima ih mnogo, ali najpoznatiji su Miloš Ravnić iz tenisa, Borna Ćorić iz tenisa koji je bio pobjednik juniorskog US Opena i prvi junior svijeta kad sam ga trenirao, zatim Nikola Mektić kojeg sam trenirao nekih 8 godina, Franko Škugor, Mate Delić koji je sad uspješan trener, zatim Karolina Pliškova iz tenisa koja je bila broj 1, Dajana Jastremska s kojom sam isto imao velike uspjehe, zatim Jana Fet, isto govorimo o tenisu, Bernarda Pera, Valent i Martin Sinković veslanje, njih sam pripremao za Rio 2016. kad su uzeli zlatnu olimpijsku medalju. Filip Zupčić, hrvatska skijaška reprezentacija od 2010. ga treniram, kao i Istoka Rodeša od 2015. Samuela Kolegu, isto člana hrvatske skijaške reprezentacije od 2012. Također sam trenirao neke poznate nogometaše, Ivicu Banovića koji je trenutno trener, Ante Budimir koji uspješno igra za Osasunu, Matija Šćago koji je bio igrač Dinama. Treniram Juricu Pršira koji je igrao za Dinamo i za Hajduk, trenutno igra u Gorici. Isto je bio hrvatski mladi reprezentativac, Valentino Majstorović koji igra u Gorici. Luka Sokolić, uspješni rukometaš koji je igrao u Hrvatskoj, igrao je također u Švedskoj i u Francuskoj. Lovro Šprem koji je igrao u Hrvatskoj, igrao za hrvatsku rukometnu reprezentaciju. Od sportskih klubova
sam trenirao nogometni klub Interblok Ljubljana 2007. do 2008. Osvojili smo kup i superkup, zatim Lučko 2012. do 2014. Lokomotiva gdje sam bio nogometni trener 2008. do 2009. Starih pionira, Sloga Križ, Nafta Šivanić, Dinamo Obreš gdje sam bio trener, kondicijski trener prve ekipe nogometni, malo nogometni klub Uspinjača, malo nogometni klub Alumnus, ženski odbojkaški klub Azena, ženski rukometni klub Lokomotiva Kadetkinje 2014. do 2015. i također hokej na ledu Zagreb od 2012. do 2013. i Zagreb Patriots, to je američki nogomet od 2010. do 2012. Što se tiče suradnje sa trenerima, surađivao sam sa Goranom Iniševićem, sa Marijom Tudorom, Goranom Prpićem, Željkom Krajanom, Nikicom Žgaljićem, Jeranom Fričićem, Nikolom Horvatom, Ryan Johnsonom, Ricardom Pjatkim, Javierom Pilesom, Dušanom Vemićem, Mark Nolsom, Fabrice Sentoro, Saša Bajn, Valerij Kutuzov, Tonijem Matasom, Igorom Blaževićem. Što se tiče nogometnih trenera, tu su Dragan Skočić, Dario Bašić, moj brat, Daniel Šarić. Rukomet, Nataša Kolega, odbojka Tomislav Čurković. U MMA sam surađivao sa Draženom Forgačom i Sašom Drobcom iz American Top tima. Od kondicijskih trenera sam radio zajedno s Avijem Kolovalskim, Čalijem Majgorfom i Markom Matušinskim. Što se tiče nagrada, dobio sam nagradu za najboljeg kondicijskog trenera 2015. godine od strane Udruge kondicijskih trenera Hrvatske UKTH. Sa NK Interblokom Ljubljana osvojen slovenski kup i superkup 2007-2008. gdje smo igrali kup UEFA. NK Lučko, s njima imamo osvojen kup ZNS-a 2012. i 2013. 2013. i 2014. Sa Zagreb Patriots imamo osvojen Challenge Ball 2011. i Crow Ball 2012. Na Men's Health Croatia sam bio na naslovnici u studenom 2015. i član sam knjige Who is Who in Croatia.